Uz entuzijazam i vjeru vlasnika rastao je tim, rastao asortiman. Mi smo u toku ove godine povećali asortiman rezanih dijelova za gospodarski program na lageru za 40%. I bez obzira na taj rast u ovoj godini, to je još uvijek svega 1/3 potrebnog asortimana koja nama treba. Da bude kolegama jasnije u brojkama, to je nekih 7000 pozicija kojih trenutno imamo. Ono što je izuzetno važno, da smo mi u ovoj godini dostupnost rezanih dijelova po Hrvatskoj značajno povećali, tako da imamo asortiman rezanih dijelova u značajnijoj mjeri, ja bi to tako rekao, ili ima i na drugim lokacijama, to je Dubrovnik, Metković, Split, Rijeka, Slavonski Brod, i na tim lokacijama na kojima imamo robu, indeksi rasta u ovoj godini su dvoznamenkasti i troznamenkasti i moram ovom prilikom izraziti zahvalnost kolegama koji su prepoznali potencijal za dodatni rast i koji su se aktivno uključili u plasman rezanih dijelova gospodarskog programa. Naravno, prošli vikend smo bili u Varaždinu, otvorili ili ja bih rekao počeli sa punjenjem prvog specijaliziranog Tokić dućana u gospodarskom programu i vjerujem da će to onda biti jedan ogledni primjerak kako bi to trebalo izgledati i na mnogim lokacijama u Hrvatskoj. Prepoznali smo isto tako potrebu za dodatno osvješćivanje svih sudionika u tom procesu, naročito prodavača, za stvaranjem dodatnog znanja u poznavanju rezanih dijelova, tako da je kroz poslovnicu u Sesvetama prošlo 25 prodavača kroz ovu godinu, a naravno taj trend moramo nastaviti onda u sljedećoj godini. Prepoznali smo isto tako jednu zakonitost ili jednu potrebu koja se malo razlikuje od osnovnog programa, a to je biti bliže kupcu, ali biti bliže kupcu na način da se ga obiđe, da se saslušaju njegove potrebe i da se pokuša pružiti onda rješenje koje će njega zadovoljiti.